U velikom broju i da vam poželim jednu dobrodošlicu u novu eru automobilizma. Prije svega, kompletna struktura i sve kako smo počeli, ovakav event ne bi postao, a da ne nabrojim par određenih... Svim ne mogu da ne naglasim, jeste da 24. godine izlazi Cayenne, eventualno početak 25. potpuno električni. Znači, svi proizvođači su odlučili da idu u tom smjeru i tu nema nazad. Jednostavno moramo biti svjesni da je to ne budućnost, to je već sadašnjost, i jednostavno uzmeći obzir hibridna vozila koja će biti prijelaz na električna vozila, to je nešto što vas zajedno očekuje sa nama. Stradnijim sjedištima imate također 30 mm više prostora u odnosu gornjeg dijela vozila između glave, i bitno je napomenuti također da i prtljag ovog automobila je veći za 60 litara, što znači ukupno nekih 466 litara nudi.